Ja sam Sanda Perički, dolazim iz Zagreba, imam 45 godina. Po zanimanju sam kozmetičarka. Iako se cijeli život brinula o ljepoti kože drugih, kozmetičarka Sanda na zalazu četvrtog desetljeća, baš poput mnogih nezaposlena je. No srećom, kaže, vedra je duha, a posla oko obitelji nikad ne nedostaje. Imam starijeg sina koji je već oženjen i moram se pohvaliti da sam i baka. Osim odraslog sina, Sanda je i majka malodobne djevojčice, koja je priznaje jedan od glavnih razloga njezine prijave na makeover. Imam kćer od 9 godina i ona mi je veliki poticaj da uz nju izgledam mlađe i ljepše. Kad je zdravlje u pitanju, Sandu život svakako nije mazio. Već u srednjoškolskoj dobi zbog zdravstvenih problema morala je pod nož. Sa 19 godina sam imala operaciju jajnika. Imala sam vrlo ružan rez preko kojeg dan danas koža visi. Pokušavala sam na više načina riješiti taj svoj trbuh, što kozmetičkim preparatima, što vježbanjem. Nove godine sam morala ponovo na operaciju jajnika i stanje se pogoršalo. Rezovi na trbuhu kao posljedica dviju operacija našu su sugovornicu bacali u očaj. Izluđivalo me što ne mogu nositi usku odjeću, uske majice i što sam cijeli život morala nositi jednodijelni bade kostim na plaži. Nakon zadnje operacije jajnika, u vrlo kratkom vremenu su se počele dešavati drastične promjene na mojoj koži. Iako je kožu i ožiljke pokušavala tretirati razno raznim kremama, naišla je na novi neočekivani problem. Nažalost, kreme za lice i nekakve preparate koji bi pomladili kožu nisam mogla koristiti, jer mi je koža sklona alergijama. Naša sugovornica priznaje kako je svih ovih godina potiho maštala o estetskim zahvatima, koji bi jednom zauvijek riješili njezine probleme. Da mogu, na sebi bi vrlo rado promijenila veličinu nosa, malo ispeglala bore, naravno i kapke koje već lagano vise, a svakako bi to bio i trbuh. A što o njenoj odluci misle najbliži prijatelji i obitelj? Malo ljudi zna da sam se prijavila na makeover. Komentari su vrlo pozitivni i žene, moje prijateljice koje to znaju, se sa mnom vesele. Sanda je itekako svjesna da se njezina preobrazba neće dogoditi preko noći. Ne bojim se ekstremnog makeovera, niti malo, ali se užasno bojim kamere. Poznata sam sa tijekom oporavka nakon makeovera, naravno, no međutim, želja za uljepšavanjem i za ljepotom je puno jača od toga. Njezina želja naša je zapovjed. Prvi korak preobrazbe bio je odlazak priznatom estetskom kirurgu, koji je prije prvih konzultacija s pacijenticom pomno proučio njezin slučaj. Nakon što mu je iznijela svoje probleme, doktor Bagatinjo je ponudio i najbolje rješenje. Kad se gospođa nagne ovako, prema naprijed, nakloni prema naprijed, točno se vidi koliko je suvišno tkiva ovdje. Znači, cilj nam je maknuti suvišak masnog tkiva i kože trbuha. Evo ga. Kad se primi sad, točno se vidi suvišak ovako koji se mora maknuti. Ovaj pupak ćemo se formirati, znači napravit ćemo novo ležište za pupak kad spustimo ovu kožu dole. Prije toga ćemo vam zategnuti naravno trbušnu stjenku. Na taj način ćemo riješiti ove strije što imate vi što su jako izražene i riješit ćemo se te na kvalitetne kože. Nos nam je malo pomaknut u lijevu stranu, nešto je širi ispušteni vršak, malo je jače izražen tu dorzum i šira je nosna piramida sama po sebi. Drugi problem je sama asimetrija vrška, jer je ovdje hrskavica položena više, a ovdje niže. Zato tako ćemo riješiti isto suviša kože na gornjim kapcima. Evo ga. To ćemo još naravno mjeriti kad budemo radili, gledati napred. Tako. I ove depresije na samom licu što vidimo tu, što vidimo tu, nazolabijalne bore, bore oko usta. To ćemo popuniti sa filerima. Liječnici će zasigurno imati pune ruke posla. A kako su protekle operacije i hoće li Sanda uz pomoć noža uspjeti prevariti vrijeme? Ne propustite pogledati za 7 dana u In magazinu.